Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na adresu Agencije za promet nekretninama do 5. listopada stiglo je više od 3000 zahtjeva za subvencionirane kredite. Prema iskustvima trgovaca nekretninama, problem na koji su naišli brojni potencijalni prijavitelji bio je prekratak rok za prikupljanje dokumentacije, jer su za sve imali tek mjesec dana. Tako su brojni ostali kratkih rukava jer nisu na vrijeme ishodili sve dozvole ili uspjeli dogovoriti kredit s bankama. Situaciju je dodatno otežavala i činjenica da dio banaka posljednjih tjedan dana nije niti uzimao predmete za obradu. 3 ili 4 predmeta nismo uspjeli realizirati zbog nepotpune dokumentacije. Naime, da bi se moglo uopće konkurirati prema APN-ovim kreditima, dokumentacija mora biti 100% čista. Znači, uporabna dozvola, rješenje u izvedenom stanju. A ljudi kada dolaze u agenciju obično ne znaju kako im je dokumentacija dok taj prvi kontakt s nama ne odrade. Tako da većina ljudi, posebno kad se radi o kućama, nema riješenu dokumentaciju za te objekte, znači nisu papiri 100% čisti i mi tek tada pokrećemo postupak legalizacije tih objekata. Jednostavno je bilo nemoguće za većinu tih kuća koje su došle u tom završnom periodu ishoditi dokumentaciju. Trgovine u Velikoj Kopanici više ne rade nedjeljom i blagdanima. Ova odluka na snagu je stupila 14. listopada. Inicijativu načelnika Ivana Meteša prepoznali su i drugi načelnici, pa se ideja o uvođenju neradnih dana za trgovine i pekarnice proširila županijom. Nedjeljom uskoro, ako se svi poslodavci slože, neće raditi niti djelatnici u Sikirevcima, Sibinju i drugim općinama na području županije. Već od prošle nedjelje smo zapravo krenuli sa time. Reakcije mještana su zaista dobre, podržavaju tu inicijativu i smatram da će se i ostale općine, evo koliko smo vidjeli, da i oni stoje iza toga i da će uputiti ovaj pisma s njihovim poslodavcima koji djeluju na njihovim općinama. Nakon uspješnog prošlogodišnjeg projekta pod nazivom Prevencijom do zdravlja kroz pčelarstvo kao izvan nastavnu aktivnost, policija nastavlja s edukacijom učenika i promoviranjem pčelarstva. U osnovnoj školi Augusta Šenove u Gundincima predstavljen je novi projekt Djeca su naša radost, kojemu su podršku dali i ravnatelji škola te načelnici s područja postaje granične policije Vrpolje. Prošle godine domaćin projekta bila je osnovna škola iz Velike Kopanice i jedina škola u županiji u kojoj pčelarska sekcija djeluje od 1975. godine, a ove godine u projekt se uključuju i druge škole. Projekt Djeca su naša radost u sebi sadrži niz aktivnosti, između ostalog to je projekt koji sam proveli i prošle godine prevencijom do zdravlja kroz pčelarstvo kao izvannastavnu aktivnost. Prva faza će biti ovaj prošlogodišnji projekt kad ću ja obilaziti škole zajedno sa svojim kolegom i između ostalog gdje ćemo prezentirati rad pčelarske sekcije iz Velike Kopanice, a ujedno i objašnjavati rad sa pčelama, koje su prednosti takvog načina rada, odnosno koje su prednosti bavljenja takvom izvannastavnom aktivnošću i šta sve djeca danas sutra mogu postići u svom životu ako se bave sa pčelarstvom. Od svibnja ove godine u Slavonskom Brodu postoji još jedan klub za košarkaše u kolicima koji nosi ime Brod na Savi. Oni se pripremaju za početak nove sezone u Hrvatskoj ligi u kojoj će biti 10 klubova, dok će ih 3 biti iz Slavonskog Broda. Naime, uz novoosnovani Brod na Savi tu je košarkaški klub Invalida Brod koji će u natjecanju kao i do sada imati 2 svoje ekipe. Na snimačkoj skupštini izabrano ime kluba Brod na Savi kao i uprava u kojoj je na čelu Karlo Trlin kao osnivač kluba. Pred nama je sezona prve lige za košarku u kolicima. 12 klubova ima u Republici Hrvatskoj, s tim da će ove sezone igrat jedan klub manje, to jest za 11 klubova, jer se Pazin još priprema. Imaće slobodno ovu sezonu, ali su članice Saveza.
Do kraja dana prevladavaće promjenjivo i pretežno oblačno vrijeme, ponegdje uz malo kiše. Zapuhaće umjeren sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.